U odlomku iz Matejevog evanđelja koji je uzet iz govora na gori, Isus želi pomoći okupljenima da imaju pravilan pristup Mojsijevim uredbama i zapovjedima, pozivajući ih da budu otvoreni Bogu koji nas odgaja za pravu slobodu i odgovornost po zakonu. Ovo su riječi kojima je Papa Franjo započeo svoj govor prije molitve anđeoskog pozdravljenja na trgu Svetog Petra u Rimu, u kojem se osvrnuo na odlomak iz Matejevog evanđelja. Isusov govor je strukturiran u četiri teze izražene formulom. Čuli ste da je rečeno, a ja vam kažem. Ove suprotnosti odnose se na svakodnevne životne situacije. Ubojstvo, preljub, razvod i zakletvu. Papa pojašnjava kako Isus time nije ukinuo zakone koji se odnose na te problematike, već objašnjava njihovo dublje značenje i pokazuje duh kojim ih se treba pridržavati. Prihvaćajući Božji zakon u srcu, razumijeva se da kada se ne ljubi bližnjega, u nekoj mjeri se ubija i sebe, jer mržnja, suparništvo i podjela ubijaju bratsku ljubav koja je temelj međuljudskih odnosa. Nadalje, slušajući papin nagovor, jasnije možemo razumjeti što je Isus govoreći o Mojsijevom zakonu htio pojasniti, jer kako kaže, prihvaćajući Božji zakon u srcu, razumije se da treba napustiti način života koji se sastoji od neispunjenih obećanja. No Isus je svjestan kako nije lako živjeti zakone i uredbe na tako dubok i potpun način i zato nam daje potporu svoje ljubavi. On je došao na svijet ne samo da bi ispunio zakon, već i kako bi nam dao svoju milost, kako bi mogli izvršavati Božju volju ljubeći njega i braću. Papa pojašnjava kako se tu radi o povjerenju i povjeravanju Bogu, prihvaćajući ruku koju nam Gospodin neprestano pruža. Tako će naše nastojanje, istaknuo je Sveti Otac, i neophodno zalaganje biti podržano njegovom pomoći koja je prepuna dobrote i milosrđa. Neka nam Djevica Marija pomogne u nasljedovanju njezinog sina, kako bi dostigli pravu radost i mogli posvuda širiti pravednost i mir, zaključio je Papa. Nakon molitve Angelusa, Sveti je Otac između ostalih hodočasnika pozdravio i grupu iz Hrvatske koja se nalazila na trgu Svetoga Petra kako bi u zajedništvu sa svima prisutnima pozdravili Svetoga Oca.